Svim građanima Gradskog kotara Neslanovac od srca čestitam blagdan Svetoga Marka. Nalazimo se na lokaciji osnovne škole Ravne njive Neslanovac i ono što mogu kazati da ćemo od 1.6. konačno krenuti sa rekonstrukcijom i nadogradnjom same osnovne škole. Nalazimo se ovdje na mjestu na predjelu Neslanovca, jedna od posljednjih mjesta gdje nažalost naši stanovnici nemaju kanalizaciju i upravo s ovog mjesta se zahvaljujem gospodinu Tomislavu Šuti što je kao direktor vodovoda imao sluha i što je u projektnu dokumentaciju uvrstio ovaj dio Neslanovca i upravo zahvaljujući projektu aglomeracije koji je Tomo uspješno realizirao da dobijemo sredstva će naš ovaj dio kvarta konačno imati svoju kanalizaciju. To će uvelike olakšati našim sugrađanima koji su prisiljeni svaki mjesec u nekoliko navrata angažirati vanjske usluge cisterne da bi mogli normalno živjeti u 21. stoljeću. U suradnji sa Hrvatskim cestama nastavit ćemo izgradnju Zagorskog puta koji je sada u fazi dobivanja lokacijske dozvole nakon niza godina. Našim sugrađankama i sugrađanima s Neslanovca dajem riječ da ćemo realizirati ove projekte.